Često se razmišljanje o krajevima koje smo pohodili javlja kao sjećanje na njegove stanovnike. A Cazinjani su, mnogi su se uvjerili, ljudi širokog srca, otvoreni i gostoljubivi, humani i miroljubivi. Takvim će se pokazati kako dragom i očekivanom gostu, tako i putniku, namjerniku i slučajnom prolazniku. Stoga o Cazinu najbolje i najpotpunije svjedoče Cazinjani. Cazin u riječi i slikama koje slijede otvara put boljem upoznavanju i saznavanju temeljnih činjenica o Cazinu kakav je danas i osnovnih naznaka kakav želi biti, o njegovom kulturno-historijskom nasljeđu, prirodnim resursima, privrednim potencijalima, kulturnim vrijednostima i brojnim mogućnostima zbog kojih Cazin vrijedi posjetiti. Cazin i Cazinjani imaju šta ponuditi, u što će se brzo uvjeriti svi koji dođu, bez obzira da li su iz svijeta biznisa ili sporta, ili su pak samo turisti. Priča o Cazinu i historiji ovoga kraja seže dalje od prvih pisanih spomenika koji čuvaju njegovo ime. Pouzdano se zna da je područje Cazina bilo naseljeno u prethistorijskom vremenu, o čemu svjedoče ostaci raznih predmeta od ilovače, kosti, kamena, bronce i željeza, pronađeni na lokalitetima Čungar, Gradina i drugim. Zbog geografskog položaja ovoga kraja, svi značajni momenti historije područja u širem okruženju nezaobilazno su ostavljali svoj pečat. Ostalo je zabilježeno kako je Cazin 1522. godine postao središte Kninske biskupije, potom za vrijeme turske vladavine bio je središte Nahije, a krajem 19. stoljeća postaje centar istoimenog Kotara i obuhvata područje Cazina i Velike Tladuše. Kulturno-historijsko bogatstvo Cazina zrcali se u brojnim starim utvrdama i gradovima, razasutim na ovdašnjim uzvisinama. Podsjećaju na prošla vremena, na mjesto susretanja istoka i zapada. Stari gradovi, utvrde i kule, istinsko su otkrovenje u traganju za historijom i starinama, za zaboravljenim pričama i legendama. Stari ostrožački grad zauzima posebno mjesto među starim bosanskim utvrdama. Prelijep ambijent, neponovljiva draž rijeke Une, jedinstven spoj plavetnila i zelenila. Ostrožac je tokom stoljeća ispisao nebrojene stranice povijesti ovoga kraja. Često se spominjao u spisima još od 1286. godine kao vlasništvo knezova Blagajskih, Babunjića, dok su neki ljetopisci navodili još stariji njegov postanak, 405. godina prije nove ere. U razdoblju turske vladavine povijest Ostrožca obilježena je kapetanima iz porodice Beširević, koja je krajem 19. stoljeća grad prodala bihaćkom okružnom načelniku Lotaru von Bergsu. Ostrožac ima i dvije posebne vrijednosti. Stari dvorac, izgrađen uz utvrdu 1902. godine, i park od preko 100 monumentalnih skulptura nastalih tokom skoro 4 decenije organiziranja kolonije skulptora. Mnoge tajne čuvaju i drugi srednjovjekovni gradovi u Cazinu. Onaj u stijeni, sudeći prema predanjima koja govore kako je postojao još za vrijeme Rimljana, jedan je od najstarijih. Stari srednjovjekovni grad i danas je prilično očuvan, a prema nekim izvorima, na tom je mjestu u 13. stoljeću bio mali gradić. U blizini grada je ponornica Horljava. I za Pećigrad postoje naznake kako je stariji od pomena u pisanim tragovima koji vode u 1465. godinu. Stoljeće ranije spominjano je Pećko pleme. O prošlosti danas svjedoče ostaci grada sa 6 metara visokom kulom iznad pećine,
koja je čuvena i po svojim vodotocima i potoku Pećina. Uz ovdašnje riječice i potoke smješteno je još nekoliko starih gradova. Na uzvisini iznad Mutnice u Mutniku ugnjezdio se mali grad, a nešto veći, stari grad Tržac, ponad iste rijeke, i to na njenom spajanju sa Koranom, izgrađen je još početkom 11. stoljeća. Sa desne strane Korane nalazi se stari Štulički grad, također sa burnom prošlošću, dok se nešto manje podataka može naći o kuli Radetini, visokoj oko 8 metara, smještenoj uz istoimeni potok, danas omiljenom izletištu Cazinjana. Na ostacima nekadašnje tvrđave u centru Cazina izgrađena je odmah po uspostavljanju turske vladavine džamija, nakon Ostrožačkog grada najprepoznatljiviji motiv Cazina. 1879. godine srušena, a potom izgrađena današnja, u kojoj je, kako bilježi Kreševljaković, džumu klanjalo 2000 ljudi. Tada sa površinom od 460 metara kvadratnih bila je najveća, a i danas je među najprostranijim džamijama. Uz živopisno mjesto na kojem se nalazi i sa kojeg dominira čitavom okolinom, Cazinska džamija je jedinstvena i po tome što je i u prizemlju i u mahvilu ostvarena ista površina od po 200 metara kvadratnih. Džamije su građene i u ostalim, već pomenutim i drugim utvrdama. Ovo su najbrojniji objekti islamske arhitekture na ovom području, a karakterisala ih je i činjenica da su skoro sve bile sa drvenom bunarom. Prema statističkim podacima iz 1933. godine, od 56 džamija u Cazinu, samo su dvije imale kamenu bunaru. Danas, na području općine Cazin ima 46 džamija. Općina Cazin zauzima prostor sjeverozapadne Bosne i Hercegovine, površine 356 km kvadratnih. Preovladava brdovit reljef sa prosječnih 300 metara nadmorske visine. Područje Cazina je pod utjecajem umjereno kontinentalne klime, sa oštrim zimama i toplim ljetima, u srednju godišnju temperaturu zraka od 9,5 stepeni. Cazin ima povoljan geoprometni položaj. Blizina graničnih prijelaza Izačić, Maljevac i Užljebić omogućuje dobru komunikacijsku povezanost sa Republikom Hrvatskom, odnosno zemljama Zapadne Europe. Regionalnim i magistralnim putevima povezan je sa Sarajevom i drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, a blizina željezničke pruge otvara i ovu vrstu komunikacije. Tu je i dobro razgranata mreža lokalnih puteva, kojima su 23 mjesne zajednice, kako njihovi centri, tako i okolna naselja, povezani sa Cazinom. Uz povoljan geoprometni položaj i pogodnu klimu, Cazin ima otvorene mogućnosti i značajne potencijale u prirodnim resursima, čiju okosnicu čine voda, zemljište, šume i prirodne ljepote. Područje Cazina bogato je prirodnim i čistim izvorištima pitke vode. Dobar dio njih umrežen je u vodovodni sistem, moderniziran posljednjih godina. Tu su i brojni potoci i potočići, Ponornica, Horljava, rijeke Mutnica, Korana i Una.